Nezaobilazna snaga hrvatskog dokumentarizma 21. stoljeća, autor srednje generacije Goran Dević, neprestano snima i po nekoliko filmova. Osobito rado onih vezanih uz Sisak, grad njegova odrastanja. Hrvatskog narodnog preporoda nastavlja sisački niz zapažanja o zamiranju toga nekoć znatno življega i prosperitetnijega grada. Mjesto zbivanja stambeno je naselje, nekoć predgrađe, nedaleko od željezare Sisak. Točnije, naslovna ulica Hrvatskog narodnog preporoda, sa zgradama izgrađenima 1960-ih za radnike željezare. Prvih 5 minuta filma zaprema arhivski materijal. Posredi su dinamični propagandni radovi ostvareni za radioteleviziju Zagreb u vrijeme izgradnje rečenih zgrada, što žustro uvjeravački hvale napredak i postignuća države samoupravnog socijalizma, koja se zdušno brine za svoje radnike. Polet tadašnje vjere u bolje sutra, koje nastupa već danas, ma sve da i bio ideološki diktiran, hinjen, prijetvoran, odmijenit će uvođenjem Devićevih kadrova snimljenih više od pola stoljeća poslije, posvemašnji nedostatak istoga. Ondje gdje se optimistično sijalo i sadilo bujanje sreće i zadovoljstva, u 21. stoljeću tromost, besperspektivnost, nevoljkost, statično bivanje potuljenih ljudi koji kao da ne znaju što bi sa sobom. A dane, kad se već mora, bezvoljno otaljavaju baveći se da im prođe vrijeme elementarnim svakodnevijama, kao što su kuhanje, jedenje, pranje rublja i posuđa, šivanje, gledanje televizije ili pametnog telefona, zuranje u prazninu, ustajanje, lijeganje. Dvojac što, klateći se ispred zgrade, trajanje krati požudnim naginjanjem boce, u tom se okružuju dojima gotovo kreativnim. Ima tu doduše ponešto susjedskog čavrljanja, tražit će se izgubljena ljubimica maca, jedna će starica iseliti u dom za starije i nemoćne, jedna će mnogočlana izbjeglička bliskoistočna obitelj useliti u zgradu, no sve predstavljeno u naročito niskom ključu podigranosti, nedogađajne nedramatičnosti, prevladavajućeg okusa marginalne beznačajnosti i trpne nemoći. Jedini progres, zametak nade, slikanje velikoga, šarenoga, živahnoga murala na pročelju zgrade, kojim je ovlašno ocrtan kakav takav vremenski okvir. Sve ostalo, stagnacija, odustajanje, odumiranje, nestajanje. Prirodno je namah pomisliti kako je pred nama slika, rezultat iznevjerenih obećanja prošloga ondašnjega sustava. I to je dakako dio istine, dio složene jednadžbe. No što se u međuvremenu odigralo, promijenilo, preoblikovalo? Pa je sadašnje stanje barem isto toliko i posljedica novijih postsocijalističkih mjena, pravaca, politika, koje su također blagoglagoljivo gugutale o medu i mlijeku. A u ostalom, i onako većina toga, ako ne i sve, ima svoj početak, razvoj i svršetak. Sve, odakle god poticalo, kad tad izgubi svježinu, dotraje, iscrpi se, usahne. Hrvatskog narodnog preporoda zagled je u jedan od primjera, koji se odigrava u ulici tako uznosita naziva.